Pozdrav! Portal Željke Markić Narod.hr ustao je protiv inicijative koja se pojavila na američkom Twitteru da se kraljica Elza iz poznatog Disneyevog crtanog filma Snježno kraljevstvo u idućem nastavku prikaže kao lezbijku. Problem je naravno što Markić kasno na Kosovo stiže, jer Elsina priča je očito već metafora za homoseksualnost. Rođena je drugačija. To je zbog svoje okoline morala kriti. Kad je konačno na vidjelo izašlo da je drugačija, morala je zbog osude okoline pobjeći. U samoći se konačno prepustila osvještavanju svoje seksualnosti. Sam film nije razriješio princ na bijelom konju, nego topli ženski zagrljaj dviju sestara. Kužite? Vrhunac svega je zahtjev da se Elsi dodijeli princa, jer eto kako može jedna poštena žena uspjeti u životu ako ne nađe svoju snažniju polovicu. Mislim, gospodin Markić sigurno nije bio sretan dok nije našao Željku. U slučaju da prođe peticija, možemo zamisliti koje će ostale Disneyjeve filmove Željka Markić poželjeti cenzurirati. Ljepotica i zvijer. Zbog očigledne zofilije izbacuje se zvijer. Bela se odmah na početku filma udaje za Gastona s kojim je živjela u nasilnoj vezi do kraja života, koji joj je u konačnici dokrajčio supru kojem je vjerno služila cijeli život. Aladin. Cijeli leti van. Nikakvi filmovi u muslimanima ne dolaze u obzir. Knjiga o džungli. Mowgli je očigledno imigrant koji ne zna ni jezik ni kulturu džungle u koju je došao. Cilj mu je ukrasti posao i zapaliti džunglu. On leti van iz filma jer se radi o čistoj liberalnoj propagandi. Pinokio. Priča o liku koji prolazi transformaciju tijela i postaje dječak očigledna je aluzija na transrodne osobe. I kako je moguće da Pinokio nema majku? Zabraniti ovu priču o đavoljem lutku prije nego što naša djeca postanu seksualno zbunjena i dendrofilična. I ona scena kad Geppetto viče Pinokiju: "Ne Pinokio, ne kitu usta!" Pinokio pravo kitu usta. Petar Pan. Grupa dječaka obučena u tajice, bez nadzora svećenika. Užas. I u konačnici, zašto Mickey Mouse i Minnie Mouse izgledaju anatomski identično? Zato što je riječ o transvestitu koji vikendom oblači žensku odjeću, mašnicu i dugačke umjetne trepavice. Eto, to je bilo sve od nas, a vi ako ne želite da Elsa postane Eliza, subscribe-ajte se na naš YouTube kanal.